kad se upoznajete, kad nekoga podcjenjujete, onda 80% slučajeva gledamo područje oko očiju. Područje oko očiju je zapravo ključ svega, jer na temelju tome donosimo zaključak da se neko dopada ili ne, koliko je star. Malo ljudi znao da je koža 10 puta tanja u području oko očiju, da 36 puta brže stari nego ostali dijelovi tijela. Kad samo zbrojite koliko puta moramo trepnuti očima tijekom dana, onda je jasno da prvi znakovi starenja se vide u području kože oko očiju. Stoga je jako bitno da njegujemo i da zaštitimo područje oko očiju, znači da radimo preventivne tretmane prije nego što se razviju bore, to bi značilo negdje krajem 20. godina, i da postupno uskrajno uvodimo tretmane kako bi zaustavili starenje na ovom jako osjetljivom i nama bitnom području.